Gospodine Karamarko, dobro večer. Dobro večer. Zašto ste se baš danas, iako bila dosta vremena do sada, odlučili javno progovoriti o aferama koje se vežu dakle, uz vašu suprugu? Pojavili su se i neki novi ugovori u posljednje vrijeme. Ajmo za početak precizirati takozvanim aferama koje su isproducirane, proizvedene tamo gdje je trebalo proizvesti, dakle, u Hrvatskoj demokratskoj zajednici destabilizirajući mene, upravo kroz moju obitelj, što je zapravo najstrašnije u čitoj toj priči. Zašto baš danas? Pa danas je počelo povjerenstvo raditi svoj posao. Povjerenstvo radi svoj posao na moju inicijativu. Dakle, ja sam htio da oni odrade ovaj posao temeljito, tako da cijeloj hrvatskoj javnosti bude da nema nikakvog sukoba interesa, bilo čega nezakonitog, niti bilo kakvih drugih sličnih pojava. Ina Mol Gavrilović, Ocijenili ste to kao linčem i napadom na obitelj. Tko stoji iza toga? E, pa sigurno oni koji su nezadovoljni s ovim četvrgodišnjim porazima za početak. Oni koji su obećali nekakav pakao. Oni koji pokušavaju na ovaj jedan nečasan način koji je doista ispod razine bilo kakvog standarda političkog, rekao bih, komuniciranja u svijetu u Europi, ali očito kod nas je to praksa u režiji onih koji vole pakao, jel? Prema tome, to je jedna skupina. Međutim, postoji vjerojatno i druga skupina koja je zainteresirana jer sam izrekao neke stvari koje su možda dovoljne u pitanje nečije materijalne interese. E, javnost osoba, ne mislite li da javnost ima pravo i mora znati neke pojedinosti? Na primjer, koje pojedinosti? Pa konkretno ovim događajima koji su izašli u javnost. Događajima koji su izašli u javnost. Gledajte, moja supruga je 2012. godine, prije nego što sam postao predsjednik HDZ-a, potpisala nekakav ugovor dvije privatne firme o suradnji, marketing i PR. E, Prekinuti je ugovor u momentu kad se znalo da ja ulazim u vladu. Da li postoji nešto u tom smislu moralnije od ti upravo ta dva čina? Opterećuju li ovi događaji vaš rad u vladi, konkretno kada govorimo o slučaju Inimol i odnosima prema Mađarskoj? Ne, ne, sigurno, jer ja sam rekao i sam da se u ovom momentu do završetka rada našeg povjerenstva, odnosno saborskog povjerenstva, izuzimam uopće e, razgovor i odlučivanje o toj temi. Hvala Bogu, za sada nije ni bilo takvih razgovora u vladi, ni odlučivanja e, o toj temi. Međutim, kad povjerenstvo završi rad, ja vjerujem da će donijeti prave odluke jer ja doista znam da nisam u nikakvom sukobu interesa nakon toga sigurno ću se uključiti ali imam pravo reći šta mislim o interesima hrvatske o interesima INE, poziciji INE, poziciji mola poziciji hrvatske vlade i tako dalje govorite ili mislite konkretno na obostrano povlačenje iz arbitraže e, vidite jednu stvar arbitraža teče dalje mi smo i neki dan digli ruke da se i dalje plaćaju odvjetnici koji nas zastupaju u tom arbitražnom postupku. Prema tome ona traje. Međutim, neki dan je i premijer rekao ono što ja stalno govorim. Ajde, idemo razgovarati. Ajmo pokušati smanjiti uh, tu mogućnost velike materijalne štete za Hrvatsku na minimum. Jer ne daj Bože da izgubimo arbitražu, to bi koštalo milijarde. Dakle, ja sam samo o tome govorio. Pa spomenuo sam čak i velike troškove odvjetničke kuće. I to je sav moj krimen nakon tog krimena počinju nekakve očito akcije u ovom smislu sotoniziranja. Je li tako stajalište e, svojevrstan uvjet za suradnju u Domoljubnoj koaliciji? Ne, nije uvjet zato jer e, kažem neki postupci i procesi već traju. Ja sad samo želim da mi dobijemo tu arbitražu, ja sad samo želim da naša pozicija, pozicija hrvatske Vlade u, u sklopu i problemu i na MOL bude što čvršća i što jača. Prema tome, treba od Mađara tražiti da se ponašaju kao fair partneri. I to je ono na čemu inzistiram. Ali isto tako, rekao sam, idemo napraviti sve da naša šteta bude što manja. Imate li potporu u stranci za ovakva stajališta? Apsolutno, imam potporu u stranci. Stranka je jedinstvena i rekao bih da se vrlo racionalno priča o ovim problemima. Znate, za oštravanje u čitavom predmetu išlo je dakle, dvije godine ili godinu dana prije naših prethodnih parlamentarnih izbora, neki su išli dokazivati svoje domoljublje, upravo na krivi način, jer 2014. počinje arbitraža, e, zapravo na taj način mogu dovesti Hrvatsku velike financijske neprilike. Ajmo hipotetički. Hoćete li, ako povjerenstvo utvrdi da ste u sukobu interesa, spremni podnijeti ostavku? E, vi sad tražite da razgovaramo o hipotezama. Teško mi je o tome razgovarati. Gledajte, ja sam toliko miran. Ja sam toliko miran, nisam vezan niti jednu funkciju. Dakle, ja jesam u funkciji svoje države, svoje domovine, svog naroda. Ne moram ništa biti u ovoj zemlji. I vjerujte da nikad nisam prekršio zakon, ni napravio ovo o čemu govorimo, sukob interesa. Prema tome, govoriti o hipotezama je sad malo, rekao bih, izlišno jer sam uvjeren da će povjerenstvo donijeti prave odluke. SDP je pokrenuo zahtjev za vašim opozivom. Tvrde kako je riječ o političkoj odgovornosti jer štitite interese Mola, a ne Hrvatske. Pa nevratan taj SDP koji je danas u opoziciji, kako nisu bili prava vlast, očito ne znaju biti ni prava korektna opozicija. Oni traže opoziv, a pogledajte, posjetimo se Ljubljanske banke s kojom je Hrvatska sporila se, pa ko je sa njom poslovao, jel? Ja? pa sjetimo se i nekih možda ministara njihovih supruga koji su imali firme koje su direktno radile sa državom i tako dalje ništa od toga nije dakle napravljeno u smislu velike velike scene velike medijske buke afere a od ovog što nije afera pokušava se stvoriti afera šta je sa migovima šta je sa prodajom oružja tamo gdje se nikako nije oružje trebalo i smjelo prodavati Ko će za to odgovarati da li su to afere ili afera ispitivati tržište u Hrvatskoj za prodaju paštete i mesnih doručaka. Za opoziv će im trebati 76 zastupnika. Ono što je zanimljivo, što mislite, kako će se kolege iz Mosta odnositi prema ovom? Onako koliko sam razumio gospodina Pecova, mog kolegu i neke još ljude iz Mosta, oni čekaju dakle izvješće i rješenje povjerenstva koje odlučuje o sukobu interesa. I mislim da će im to biti putokaz na koji način će oni glasati i reagirati. Kakav je zapravo odnos danas HDZ i Mosta? Pa dobar. Vjerovali ili ne, dobar. Gledajte, u Hrvatskoj se događaju dobri procesi. I u gospodarstvu. Mi već imamo neke investicije. Dakle, dugo selo Križevci. Milijardu i pol kuna. Imamo, imamo Luku Gruž, zajednička investicija Tursko-Francuska. 95 milijuna milijuna eura dakle oko 200 radnih mjesta ako bog da imamo zaobilaznicu vodice i tako dalje dakle stvari se događaju reformski zahvati i mjere koje su otišle prema europskoj komisiji su pohvaljene dobro prihvaćene prema tome mi smo optimisti dakle oni bitni procesi se razvijaju u pravom smjeru a ovaj folklor o kojem vi pričate odnosi pa naravno da nećemo uvijek biti složni u ocjeni osobe a ili osobe b na mjestu ne znam kojem jel E, nastojat ćemo i taj dio, rekao bih, suspregnuti, suzdržati samo zato da ovi bitni procesi o kojima ovisi kvaliteta života naših građana budu u prvom planu. Dobro, spominje se preslagivanje saborske većine. Je li to nešto o čemu se govori ili su mogući prijevremeni izbori? Pogledajte jednu stvar. Ja ne bih nikako htio prijevremene izbore. To javno kažem. Oduzelo bi nam puno vremena za ove reforme koje su, kažem, počele i koje idu u pravome, pravome smjeru. Prema tome, Hrvatska demokratska zajednica koji skoči iz vladajuće kombinacije, to je prostor koji se više ne može popuniti, a mi to nećemo napraviti. Vratit ću se na saborsku priču. Kako komentirate odnose unutar kluba Hrvatske demokratske zajednice? Dobro, kako bih komentirao? Bili nekih ostavki prošlog tjedna? Ne, gledajte, to je bilo nedopustivo da nemamo kvorum tri petka za redom. Ja sam danas bio na klubu, izrekao sam što sam imao izreći prošli tjedan su potpredsjednici kluba dali ostavku kao moralni čin, što je dobro, što nešto govori o tim ljudima. Je li reč o neslaganju oko ne, izbora ne, prvog čovjeka nadzornog urbana Ne, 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 ne nije, nije nikako. Nego jednostavno rekao bih da u jednom momentu došlo do nekakve disfunkcionalnosti u samom klubu da na vrijeme nisu obavljeni neki poslovi, da se nije dijelo na time koliko je ljudi u sabornici, gdje su ljudi i tako dalje. Bilo je nešto ljudi koji su bili bolesni, opravdano odsutni, ali vidite, dogodilo se da nije bilo kvoruma i naravno naši ovaj, opozicionari, onako nemu što su to probali iskoristiti kao svoju veliku pobjedu, a četiri godine su imali vremena da pobjeđuju i nisu uspjeli. I na kraju moram vas pitati, hoće li HDZ prihvatiti izvješće glavnog držav, državnog odvjetnika gospodina Cvitana? To izvješće je stiglo u vladu, ono je sad po ministarstvima koji trebaju i o njemu dati svoje mišljenje. Na koordinaciji ćemo ovaj, vidjeti prvi put integralno kako to izgleda. Vlada će dati svoje mišljenje, prema tome ovaj, ovisi o samom izvješću kako je, tako ćemo i glasovati. Gospodine Karamarko, hvala vam lijepo na ovom intervju za Hrvatsku radio televiziju. Molim lijepo.